Hvaljen Isuse Marija, sve vas lijepo pozdravljam, dragi župljani, dragi vjernici, hodočasnici, dragi biskupe Josipe, biskupe Bože, braćo svećenici. Danas je Sveti četvrtak, dan kada slavimo svetu misu ovdje u Zavjetnoj kapeli. Prijašnjih godina znali smo slaviti u dvorcu, u atriju dvorca Bačani, uz kapelicu Svetoga križa, gdje se vjeruje da se dogodilo upravo čudo, euharistijsko čudo. Sveti četvrtak je dan kada je Isus slavio posljednju večeru sa svojim učenicima, kada ih je okupio još, možda još uvijek, evo nesvjesne što će se sve dogoditi sljedećih dana, ali ih okupio da bi im pokazao da ih voli, da ih ljubi, oprao im je noge, očistio ih je, pozvao ih je na služenje, ali isto tako onda je lomio kruh i dao im kaleš iz kojeg je on pio i da će i oni piti. Evo mi ćemo danas također slaviti svetu euharistiju. Evo ispod relikvije naše svete krvi Kristove, koja nas je večeras ovdje okupila, i uprisutniti ne samo taj trenutak posljednje večere, nego stvarno slaviti Krista živoga, prisutnoga ovdje danas među nama. Pa želimo ga doživjeti, želimo ga osjetiti, želimo evo doživjeti tu Božju blizinu, Božju ljubav kojim je dao upravo u samoj svetoj euharistiji, ali onim danima koji dolaze nakon svetog četvrtka ili velikog četvrtka, to su dani muke, smrti, a onda i uskrsnuća. Evo, ovu svetu misu prikazat ćemo za pokojnog Elvisa Tkalec. Biskupe Josipe, započnite ovo sveto misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Mir vama. Isusu, zahvaljujemo novom župniku na ovim riječima pozdrava kojima nas je i uveo u ovo večerašnje slavlje. A na nama je da se skrušimo, ponizimo, da zamolimo Boga da bude milosrdan s nama, da ne gleda naše grijehe, nego našu vjeru. A upravo vjera nas je i okupila. Vjera posebno u prisutnost Isusovu koja se događa u svakoj euharistiji. Pokajmo se za grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišljio, riječio, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodine. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
se. Oče, pred dragocenom krvlju Sina svoga Isusa, kao jaganjca žrtvovanog na križu, otkupio si nas, posvetio i učinio svojim narodom. Udijeli da svi ljudi prime ovaj dar Tvoje ljubavi, slave ga u radosti duha, piju iz euharistijske čaše, znaka Tvoga saveza i blagoslova. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Izlaska. U one dane dođe Mojsije i kaza narodu sve riječi Gospodnje i sve odredbe. A sav puk odgovori u jedan glas: sve riječi što i Gospodin reče, vršit ćemo. Tada Mojsije popiše sve riječi Gospodnje, a ujutro podrani, te podigne žrtvenik na podnožju brda i 12 stupova za 12 plemena Izraelovih. Zatim naloži mladim Izraelcima da prinesu žrtve paljenice i da žrtvuju Gospodinu junce kao žrtve pričesnice. Mojsije uhvati krv, polovinu krvi ulije u posude, a polovinu izlije po žrtveniku. Prihvati zatim knjigu saveza, pa je narodu glasno pročita, a narod uzvrati: sve što je Gospodin rekao, izvršit ćemo i poslušat ćemo. Mojsije potom uzme krvi, te poškropi narod govoreći: ovo je krv saveza koji je Gospodin s vama uspostavio na temelju svih ovih riječi. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Tvoja je smrt, Gospodine, izvor života. Tvoja je
Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Efežanima. Braćo, u Kristu Isusu, vi koji nekoć bijaste daleko, dođo ste blizu po krvi Kristovoj. Doista, On je mir naš, On koji od dvoga učini jedno. Pregradu razdvojnicu, neprijateljstvo razori u svome tijelu. Zakon zapovjedi s propisima obeskrijepi, da u sebi, uspostavljajući mir, od dvojice sazda jednoga novog čovjeka, te obojicu u jednome tijelu izmiri s Bogom po križu, ubivši u sebi neprijateljstvo. I dođe te navijesti mir vama daleko i mir onima blizu, jer po njemu jedni i drugi u jednome duhu imamo pristup Ocu. Tako dakle, više niste tuđinci ni pridošlice, nego sugrađani ste svetih i ukućani Božji, nazidani na temelju apostola i proroka, a zaglavni je kamen sam Krist Isus. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Srcu da možeš dostojno vijesti njegovu blagu vijest u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. I otkupio nas krvlju svojom za Boga. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Večer tog istog dana prvog utjednuo, dok su učenici u strahu od židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im, mir vama. To rekavši, pokaza im svoje ruke i bok, i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče, mir vama. Kao što mene poslao Otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im, primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Ali Toma zvani Blizanac, jedan od 12 ne bijaše s njima kada dođe Isus. Govorili smo dakle drugi učenici, vidjeli smo Gospodina. On im odvrati, ako ne vidi na njegovim rukama biljeg čavala i ne stavim svoj prst u mjesto čavala, ako ne stavim svoju ruku u njegov bok, neću vjerovati. I nakon 8 bijahu njegovi učenici opet unutra
a s njime i Toma. Vrata bijahu zatvorena, a Isus dođe, stade u sredinu i reče, mir vama. Zatim će Tomi, prinesi prst ovamo i pogledaj mi ruke. Prinesi ruku i stavi je u moj bok. I ne budi nevjeran, nego vjeran. Odgovori mu Toma, Gospodin moj i Bog moj. Reče mu Isus, budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješ, a vjeruju. Isus je pred svojim učenicima i učinio mnoga druga znamenja, koja nisu zapisana u ovoj knjizi. A ova su zapisana da vjerujete, Isus je Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, 2011. godine svečano smo obilježili 600 godina od Ludbreškog čuda. Te godine Hrvatsku je pohodio Papa Benedikt. U svojoj propovjedi u Zagrebu spomenuo je i Ludbreg i predragocijenu krv Kristovu i pozvao je obitelji da se okupljaju oko Isusa. Nakon toga poslao je svoga izaslanika za glavnu proslavu, kardinala Jozefa Tomka, koji je nedavno u 98. godini preminuo. Mnogi koji su kasnije razgovarali s njim kažu da se uvijek sjećao Ludbrega, Varaždina, da mu je bilo uvijek drago susresti ljude koje je ovdje susretao, bio je ovdje, i vidio je sigurno vjeru ovoga naroda, vjeru koju Isus u Euharistiji okuplja. 600 godina, sada 611 godina, prošlo je toga događaja, iako neki misle da je to možda neka druga godina još ranije, ali to sada nije toliko važno ni bitno, nego je važno vidjeti što se to zapravo dogodilo, odnosno što danas taj događaj nama govori. Takvi čudesa euharistijskih po svijetu bilo je na više mjesta. Ako ste bili možda na izložbi u dvorcu, mogli ste vidjeti tu izložbu o euharistijskim čudima po cijelom svijetu. Ili da se dogodilo kao i ovdje, da je svećenik sumnjajući da li se zaista događa ta pretvorba umjesto vina, tada vidio da se pretvorila u krv i onda tek pred smrt je zapravo priznao da nije popio tu krv, nego je stavio posebno jednu bočicu i čuvao to da bi je tek kasnije onda drugim svećenicima otkrio i tako se to čudo onda raširilo i počelo se o tome govoriti i počela se štovati ta relikvija presvete krvi Kristove. Mi se pitamo, a zašto je potrebno takvo čudo, kad je Euharistija samo po sebi veliko čudo, najveće čudo i najveći misterij, tajna naše vjere pred kojim mi svi stojimo. I sigurno da često puta razmišljamo zašto se mora i dogoditi ta neka čudesa, nisu li to zapravo poticaji da bismo svoju vjeru nekako učvrstili i prihvatili. Jer
kad bismo zaista danas vjerovali da je Euharistija nešto najvažnije, da sam Bog dolazi k nama, kako bismo mi to možda malo više trebali štovati i častiti. Da nam se na neki način približiti posljednjoj večeri zajedno sa Isusom, kada je On učenicima rekao, evo vam kruh, ovo je moje tijelo. Oni su se možda pogledavali, što to sada ovaj govori? Kako to može dati svoje tijelo ovome kruhu? I kad je rekao, evo vam vino, popite, ovo je moja krv. Nekako pogledavali, Juda je sigurno rekao, ah, idem ja, ne mogu ja to slušati. To na ništa ne naliči. Drugi su ostali, voljeli su Isusa, Juda imao neke druge svoje računice, otišao. Oni su ostali, ali su ostali zbunjeni. Razmišljali su što zapravo to znači. I rekao je, a sada ovo činite meni na spomen. Pred njim je sada, on ide u smrt, a njima govori, možda su oni razmišljali kako ćemo ga obraniti. Evo, vojska dolazi, a on sada govori, evo vam kruh, to je moje tijelo, evo vam vino, to je moja krv. Tu nastaje Euharistija. Sigurno da kad bismo mogli nekako doći do tih prvih misli njegovih učenika, da bismo možda svašta čuli, kako su oni možda isto posumnjali, kako su se pitali što zapravo to znači. Nisu do kraja razumjeli, nisu shvatili. I zato zaista ulazeći u Euharistiju itekako treba dobro otvoriti u poniznosti oči i razuma i srca i pameti i nekako vidjeti što ona nama danas govori. Jer to je zapravo značenje čašćenja Euharistije. Ne samo da mi sada častimo to što je Isus činio na posljednjoj večeri, nego da se pitamo što Euharistija nama danas govori. Kada se događaju ta čudesa, onda ja vjerujem da se događaju upravo zato da bi možda raspršili one sumnje koje je ovaj svećenik imao, ali sigurno tako i mnoge naše, ja bih rekao, i sumnje i nevjere. Možda ne prihvaća, možda nam sveta misa postaje neki običaj, idemo, ali da zapravo ne doživimo dubinu stvarnosti Euharistije. I zato čašćenje predragocjene krvi i ove relikvije, sigurno da mi znamo da u Euharistiji se događa to isto, da je to čudo Euharistije koje se događa i danas. I upravo na temelju apostola, učenika, možemo vidjeti kako su oni otišli, možda zbunjeni, posebno onda kada su vidjeli da je Isus uhvaćen, da je raspet na križ, da je umro. Ali onda su opet rekli, ovo činite meni na spomen. Hajde, idemo onda to činiti što nam je on rekao. Pa to je naš prijatelj, mi ga volimo, on nas je pozvao. Idemo sada činiti to što nam je on rekao. I sastali su se i opet nakon tjedan dana i sigurno su molili psalme, uzeli su kruh i vino i tu opet dolazi on, dolazi među njih zbunjene, tu sada dolazi i Toma koji je rekao da on to neće vjerovati, da je to nemoguće, da to nije istina da je on živ. I tada Isus izgovara onu rečenicu koju možda treba naglasiti, blaženi oni koji ne vidješe, a vjeruju. U čovjeku postoji jedna težnja nešto vidjeti, opipati. Ponekad čujem neke ljude koji kažu, ma kad bi ja nešto vidio, kad bi ja nešto mogao opipati, ja bi vjerovao. Ali ovako ne mogu. Postoji ta težnja u ljudima nešto konkretno doživjeti, i zato se događaju možda i ta čudesa o Euharistiji, možda ta ukazanja Blažene Djevice Marije koja upravo želi ljude okupiti i želi ih pozvati. I to su te njezine poruke, bez obzira odakle one dolazile, koje pozivaju da dođemo k njezinom sinu, da budemo s njim, da vidimo što on to danas nama govori. Upravo to su činili apostoli. Tu vidimo njihovu vjeru u Euharistiju, u zajedništvo, kada im je rekao da to čine njemu na spomen i da to drugima govori, da to drugima navješćuju, da druge okupljaju. I to je zadaća crkve, zadaća nas, posebno svećenika,
da okupljamo zajednicu oko Isusa i da tu pokazujemo danas, u ovo naše vrijeme, koliko je to veliko čudo. Evo, možemo zaista reći da je to čudo današnjega vremena, a na nama je da prepoznamo to čudo. Da vidimo što to čudo danas čovjeku govori. Da li nam je to postalo možda nekako uobičajeno, kao nekada imamo, ne znam, puno sveti misa, pa nam to nekako više nije, ali mogli bismo nabrajati puno događaja iz povijesti crkve kada su ljudi i danima i satima pješačili, dolazili da bi bili zajednica, da bi bili zajedno u Euharistiji, da bi blagovali taj kruh, da bi imali tu snagu za život. Što je davalo snagu apostolima kada su se razišli? Upravo to da su neprestano bili povezani u Euharistiji, da su neprestano bili povezani u blagovanju kruha i vina, u toj Isusovoj posljednjoj večeri, koja nas evo prati kroz svi ovi 20 stoljeća povijesti crkve i sigurno da svako čudo koje se dogodi, u kojima evo možete vidjeti na ovoj izložbi, kako po cijelom svijetu ima tih čudesa raznoraznih euharistijskih, koja su sigurno poticaj da učvrste vjeru, da se ljudi zapravo pitaju što je to euharistija, što je to misa. I kada mi govorimo o tome kako je nedjeljna sveta misa zapravo važan događaj, najvažniji događaj našega života toga tjedna i kako je to događaj iz kojega mi crpimo snagu za naš život u vjeri. A kako zanemarujemo zapravo nedjelju i kako često puta nedjelja nama postaje možda nešto sasvim drugo od onoga što bi nedjelja trebala biti, a to je to zajedništvo koje se okuplja oko Isusa i koje se hrani njegovim tijelom. I to je ta snaga. To je ono što čini crkvu. I zato čuli smo i dolazak Isusov među apostole kojim donosi mir i kojim kaže evo sada vam šaljem iz svojega duha. I to je ta snaga Duha Svetoga koja evo čini da po riječima svećenika koji govori Isusove riječi. Svećenik govori Isusove riječi. Ovo je moje tijelo, ovo je moja krv. Mi na neki način posuđujemo sebe u službi Isusu i želimo da taj naš glas bude Isusov glas. I onda kada slavimo Euharistiju, onda kada tumačimo Božju riječ, jednostavno evo želimo upravo to naglasiti i vidjeti kako iz toga crpi snagu crkva koja danas živi u ovom 21. stoljeću. U ovom stoljeću i ovom našem vremenu koji će možda ovi danas biti ovdje okupljeni i sigurno da je vjera prvi glavni razlog zašto se okupljaju hodočasnici. Bit će možda i neki drugi koji će doći usput, ali zaista je važno prepoznati to čudo o kojem vi uglavnom znate kako se to dogodilo, ali zapravo reći svima to čudo događa vam se i danas. To čudo događa se i večeras. I večeras u kruhu i vinu Isus dolazi među nas i On želi biti s nama. I On nam šalje svojega duha, kao i apostolima, primite Duha Svetoga. I kao i Tomi govori, ne budite nevjerni, nego vjerni. I blaženi oni koji ne vidješe, a vjeruju. I ne trebamo tražiti neke dodatne znakove. Ljudi često puta trče kada čuju da se negdje nešto dogodi, pa možda i nestvarno, možda samo neke priče, neke glasine, ali jednostavno čovjeka to nekako povuče kao da bi želio nekako opipati, vidjeti, doživjeti nešto, a ne može se doživjeti više nego što se doživi oko oltara. I to je to čudo, najveće čudo koje nam je Isus ostavio i koje snagom Duha Svetoga sve nas okuplja. I zato želimo da i ova proslava ovoga čuda nas dovede do pravoga čuda Euharistije, kao što je sigurno i onoga svećenika koji je malo posumnja uzdrmalo, kao što je apostola Tomu, sigurno njegova nevjera malo uzdrmala, ali je povjerovao.
I mi prolazimo kroz razne teškoće u životu. Možda sumnje, možda nevjere. Možda razmišljamo pa da li je to zaista tako. I kako čovjek može to vjerovati? Mnogi će nam reći to ne mogu ja vjerovati. Ne može to čovjek svojim razumom nekako dokučiti. Ali poput učenika i mi želimo reći a kome ćemo drugome vjerovati ako ne tebi Isuse? Tko nam može drugi pokazati nešto bolje u ovome svijetu i u ovome životu? Ljudi su danas i u ovom našem 21. stoljeću dezorijentirani, zapravo ne znaju, boje se, u strahu su, ratovi su, razno razne nepogode, klimatske promjene, sve se to nekako mijenja, svi nekako strahujemo kako će biti taj život, ko će nam pokazati puta, pokazatelj je tu. Ali ga treba vidjeti, treba prepoznati tu snagu u Isusu koji dolazi k nama u Euharistiji, koji želi biti s nama. Da kako da moramo s njim nositi i križ i sve one žrtve kroz koje prolazimo u životu, ali jednostavno kada idemo s njim, onda znamo da smo na sigurnom putu, da je on ta snaga, da je on ta naša pomoć s kojom ćemo sigurno moći prebroditi sve naše životne teškoće kroz koje prolazimo i pojedinci, i obitelji, i društvo u cjelini, i cijeli svijet u sredini, ali valja prepoznati te vrijednosti kao što su to prepoznali učenici u dvorani posljednje večere, kao što su to prepoznali evo mnogi oni koji su na čudesan način, na neki način i opipali da je to stvarnost. Mi do duše, evo i sada kada se pričešćujemo, osjećamo da je to kruh, da je to vino, nemamo neki drugi osjećaj, ali vjera je tu. Vjera je tu koja nam govori, pa Isus je rekao da je to njegovo tijelo, da je to njegova krv i da to činimo njemu na spomen. Evo to činimo i ovih dana na poseban način, na svečani način i zaista želimo da to čudo Euharistije živi u nama i da nam bude na neki način i pratilac u našem životu, da nam bude ono što je Isus rekao, ja sam put, istina i život. Amen. Ispovjedimo sada svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga, istobitno s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasi, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, koji izlazi od Oca i Sina, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, u ove dane svete nedjelje u Ludbregu, kada slavimo predragocijenu krv koju je Isus dragovoljno prolio u svojoj muci i smrti na križu, upravimo Ocu svoju zajedničku molitvu. Za svetu Božju crkvu, rođenu iz Isusova probudenog srca, da uvijek bude ljubazna majka cijelom čovječanstvu
i uporna djeliteljica božanskih otajstava, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za papu, biskupe, svećenike i za svaku osobu dobre volje, da po primjeru Krista umrlog i uskrsnulog, brinu za širenje spasenja, koje nam je Gospodin Isus zaslužio svojom krvlju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve upravitelje, da svoje služenje braći i sestrama žive u zahvalnosti, pravdi i miru, u punini svjesni da je svaka osoba Isusa stajala krvi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše zajednice, da se s posebnom ljubavlju obraćaju trpećim članovima tijela Gospodina Isusa i njeguju ih toplinom svoga suosjećanja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas ovdje nazočne, da bismo svaki dan živjeli svoje zvanje u znaku božanske ljubavi koja izvire iz bazmenog otajstva Gospodina Isusa, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče, tvoj ljubljeni sin Isus, veliki svećenik i žrtva za zadovoljštinu, ušao u nebesko svetište vlastitom krvlju, pomozi nam uroniti u njezine valove koji čiste, piti iz kaleža zajedništva koje preobražava, navijestiti svim narodima njezinu spasiteljsku moć po Kristu Gospodinu našemu. Gospodine Bože svega zbog tvoje darežljivosti primi smo kruh što zbog potresa rada roku čovječi postaće nam kruhom života. Blagoslovim si Gospodine Bože svega zbog tvoje darežljivosti primi smo vidim potresa rada roku čovječi postaće nam piće duhovnom. Primi nas Gospodine pretvornica tako da ti se svidi Gospodine Bože. Thank you.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Primi, Oče sveti, darove koje ti prinosimo, kruh našu hranu i vino naše piće, da posvećeni snagom Tvoga duha postanu znak novoga saveza i preobraze nas u svjedoke pomirenja i mira, po Kristu gospodinu našem. Gospodin s vama. Gore srca. Imamo od gospodina. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno uzdizati tebi, Oče sveti, milosrdni, našu pjesmu hvale i zahvalnosti za jaganjca, pravu pashu, Isusa Krista, našeg gospodina. On, vječni svećenik, sebe je prinio kao savršenu žrtvu, dijeleći s nama naše patnje, predao nam je svoje tijelo, a u svojoj krvi posvetio novi savez po križu našoj svjetloj nadi. Tvoja crkva, opojena Duhom Svetim, promatra slavu ovoga tajstva ljubavi, Kristovom predragocjenom krvju nas napaja, kako bi nam dala predokusni nebeske radosti. A mi, ujedinjeni s anđelima i svetima, radosno pjevamo pjesmu Tvoje slave. Uistinu, sveci gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome sinu, gospodinu našemu Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčnog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove, koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, te blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. I
Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, tebi zahvali, te blagoslovi, dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvojo smrt, Gospodine, na vještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnumčaju za šašću nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu, živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju svoga Sina, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim, papom našim Franjom, biskupom našim Božom, ovdje prisut biskupom Josipom sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvoja milošća ovdje pred tobom stoji. Sve sinovi i kćeri svoje širom svijeta, ti blagi oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve, koji u tvoj ljubavi prijeđuše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljestvo, te se mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi. Po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer je tvoje kraljevstvo,
Gospodine Isuse Hriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kralješ u vijeke vijekova. Amin. Mir, Gospodnji, pružite mir jedni drugima. Mir s tobom. Mir s tobom. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago pozvanima na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječi i ozdravit će duša moja. Oh, God, I'm
Pomolimo se. Nama koji smo slavili spomen Novoga Saveza, podari, Oče, po sudjelovanju u zajedništvu euharistijskog kruha i krvi Tvoga Sina Isusa, da uvijek budemo ujedinjeni s Tvojim dijelom pravde i mira, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Nakon euharistijskog slavlja slijedi nam procesija do naše župne crkve zajedno sa relikvijom krvi Kristove, gdje će naši biskupi nositi relikviju. Procesija će se formirati na sljedeći način. Na početku ide križ, kadionice, onda idu muškarci, pa lijepo vas molim da možete polako i krenuti kako i govorim, a nakon toga slijede bogoslovi, ide baldahin, biskupi sa relikvijama, ispred njih idu svećenici, a iza baldahina s relikvijom ide zbor, pjevači i ostali Božji narod. Nakon što dođemo u župnu crkvu, imat ćemo pjevano večernju, pjevane hvale svetoj krvi Kristovoj, litanje i večernju molitvu, a nakon toga slijedi i molitva Gecemanske ure koju će predvoditi veličasni Petar Mlakar, župnik. Također iskoristio bih priliku, evo biskup Josip je u nekoliko navrata spomenuo u svojoj propovjedi izložbu o euharistijskim čudima ovdje u kapeli Svetoga Križa u dvorcu. Evo pozivam vas da subotu, u petak, subotu i nedjelju možete doći pogledati izložbu od 9 sati do 14 sati. To je izložba Karla Kutisa. Evo gdje je on skupio zapravo sva euharistijska čuda, nisu tamo sva, ali samo neka od tih koja su se dogodila u svijetu. Evo, s mirom Božjim, sada možemo započeti i formiranje same procesije.